Sve knjige Radovana Popovića u njegovoj bogatoj bibliografiji i biografskih knjiga imaju veliku književno-istorijsku vrijednost, umjetničku i neosporivu. One se međusobno razlikuju koliko se razlikuju životi i djela onih o kojima one govore, tako da ih je teško porediti i izdvajati neke između njih. Međutim, među njima možemo izdvojiti jednu, a to je upravo ova knjiga u Dučiću ili u njenom prvom izdanju Istina o Dučiću. Izdvajao je književne i političke prilike i vrijeme u kojem je objavljeno njeno prvo izdanje. Bilo je to vrijeme kada je bila hrabrost objaviti ovu knjigu. Popović je Istinu o Dučiću, odnosno današnju knjigu o Dučiću, pisao krajem 70-ih i objavio početkom 80-ih godina u vrijeme kada je Dučić grobom bio daleko od otadžbine, kada je bio ideološki osporen i ateistički anatemisan. Poslije Drugog svjetskog rata pjesnici su izbacivali njegove pjesme iz čitanki i iz školskih programa, a njegovo srpstvo proglašavali nacionalnom izdajom. Na udari su bili svi oni koji su bili poštovaoci Dučićevog pjesničkog dara. Radovan Popović preduzeo je veliku odbranu Jovana Dučića i to ovu knjigu čini utoliko većom nego li što je njen obim i daje joj značajnu književno istorijsku vrijednost. Već na početku knjige vidi se da je riječ o jednom sasvim drugačijem Dučiću, istinitom i neospornom, onakvim kakvim ga je Ivo Andrić uoči Velikog rata opisao. Vaše djelo postalo je svojina jednog naroda, vašim imenom zaklinju se pokoljenja. Dajući Dučića u hronologiji života, u javnom životu, prepisci, sa državnicima, diplomatama, prijateljima, u ljubavima, sujetama i počastima, ni u čemu ga ne idealizujući, Radovan Popović vratio je nacionalizovanog Jovana Dučića u svojinu njegovog naroda kako bi se pokoljenja i dalje mogla zaklinjati njegovim imenom. Iz ove knjige se vidi da Dučićeva otmjenost nije bila lažna, nego da je bila srazmjena, da njegova ekstravagantnost bila srazmjena sa njegovom estetikom i njegovim karakterom. Dakle, nije bila spoza i snobizam. To nije zaključak samo pisca ove knjige, to se iz cijele knjige vidi. Prema tome, ova knjiga, knjiga o Dučiću, predstavljala je značajan književni događaj u vremenu njenog prvog objavljivanja, kao što sam i pomenula, a danas to je temeljna prateća knjiga ovog najznačajnijeg i najčitanijeg srpskog pjesnika. Do sljedeće nedjelje, hvala vam na pažnji i razumijevanju.